Gledajte moju majicu, jer to je minimalizam. Dobar dan, dobrodošli. Evo nas u samom finalu kampanje za parlamentarne izbore. Mi danas u Zagrebu dijelimo naše flance, posadi svoj paradajs, akcija nešto zeleno iz Čekče i zrači nešto crveno. I pozivam sve naše građane da izađu na izbore na kojima biramo ili klijentelizam, korupcija i HDZ, ili Rijeke pravde. I ukazati na činjenicu da je ovih dana objavljena nova serija poruka iz mobitela Josipe Rimac. Te poruke pokazuju na koji način je ona intervenirala kod sudaca s kojima je bila u dobrim odnosima kako bi promijenila odluke jednog antikorupcijskog tijela koje je otkrilo na koji način je njezina obitelj stekla imovinu i nije ju prikazala imovinskoj kartici. Dakle, u razgovoru sa građanima ovih dana na terenu vidimo da su puni bijesa i srdžbe. Taj bijes i srdžbu mogu pretvoriti i u pozitivan osjećaj, tako da u srijedu izađu što većem broju na izbore, povedu sve svoje prijatelje, sve svoje poznanike. U srijedu, 17. travnja, biramo ili HDZ ili Hrvatska. Ušli smo u samo finale kampanje, ostalo je još tek nekoliko dana do izbora na kojima građani odlučuju u kojem će smjeru Hrvatska krenuti. Da li će krenuti u smjeru korupcije, klijentelizma, nesposobnosti i laži ili će krenuti prema boljitku kojeg donose Rijeke pravde, naša koalicija, SDP-a i partnera. A danas neću govoriti o HDZ-ovoj korupciji, o tome sve rečeno, govorit ću o njihovoj nesposobnosti. A njihova nesposobnost se najbolje vidjela zadnjih par dana kada su izašli rezultati ove reforme plaća. Obećavali su da će ljudima plaće rasti u prosjeku 30%, a onda saznamo da ima u državnoj službi onih kojima su plaće smanjene. I ministar se onda čudom čudi kako. Pa prijatelju moj, šta si radio godinu dana ako si toliko spremao reformu, da nisi bio u stanju provjeriti, analizirati i utvrditi tko će i kakvu plaću dobiti. E to je ono što donosi HDZ. Lopovluk i nesposobnost. A mi, s druge strane, donosimo borbu za standard naših ljudi. Borbu za veće plaće svih, ne samo u javnom sektoru, nego i u privatnom sektoru. Besplatne vrtiće za svu djecu u Hrvatskoj koji ih pohađaju. Izgradnju stanova državnim novcem, kako bi naši ljudi mogli plaćati normalnu cijenu najma i normalnu cijenu kvadrata. I ono što po popisu stanovništva kojeg smo čekali 3 godine, postaje sve važnije i važnije, a to je skrb za naše umirovljenike. Jer gdje god u Hrvatskoj dođem, čujem priču o tome kako netko živi sa 300 eura mjesečno i onda sa 70 ili 72 godine mora raditi još jedan posao da preživi. Ne zato što to želi, nego zato što to mora. I još jedno, prve 3 stvari. Smjena Turudića, promjena Lex AP-a i promjena načina usklađenja mirovine. Nećemo čekati niti formiranje vlade, odmah nakon konstituiranja sabora ove 3 stvari radimo kako bi Hrvatska već od prvog dana mogla postati boljom.